Sreća je u svakom naizgled običnom trenutku. U beskrajnom smijehu, u slatkoj besposlici ili u sladoledu sa prijateljicama. Ponekad vrijeme stane na trenutak. Određena scena ostaje s nama kao zaleđena slika. Zvukovi blijede, pokreti se usporavaju. To su trenuci koji nam iz nekog razloga zauvijek ostaju u duši. U zajedničkim aktivnostima, uzbudljivom otkriću, dodiru ljubavi ili simpatičnom zadirkivanju. Bezbrižno vrijeme provedeno s našim djetetom, čista radost igre, sve su to trenuci koji su potpuni i savršeni. Svaki je biser u nizu bisera vremena. Stvorite nešto trajno, sačuvajte što više malih trenutaka kako biste kasnije mogli opet proživjeti svoja iskustva i osjećaje. Preuzmite CV mobilnu aplikaciju ili besplatni fotoprogram za naručivanje za računalo i vaše uspomene će trajati zauvijek.